Moji protići preporučuju jedan način, pa idemo tako nešto i naučiti. Adventska čarolija nije zaobišla ni Cernik. Na Franjevačkom trgu za brojne posjetitelje, posebno one malo mlađe, bio osiguran pravi blagdanski ugođaj. Hladna voda u kumbu, iako je pjesma, oj, hladno mi je, joj, joj, joj. Naravno, kako bi se ugrijali u ove hladne zimske dane, bilo je osigurano dovoljno kuhanog vina, ali i drugih pića. Mnogima je nezaobilazan bio čobanac, za kojim se stvorila prava pomama. Čobanac inače, jelo sa što više mesa različitog, to je bolje. Ovdje su sada tri vrste mesa, divljač, svinjetina, junetina i naša domaća paprika i začini tradicionalni. Isto tako i način pripreme, tradicionalni način koji je uobičajen, jel nema tu ništa pametovanja, dobar materijal, dobar čuman. On se mora kuhati duže, to je složeno jelo, jel? Što se duže kuha, to je bolje. Pripremili su čak 350 litara kako bi za sve bilo dovoljno porcija. Što su znali šta će biti, pa su došli. Sad su me putem zaustavljali neki ljudi, ne znaju da ja kuham, pa kažu nešto nam miriši tu u prolazu, a to je od mene čobanca. Pa smo se nasmijali, malo našalili. Da. Ovo je tek počelo sada večeras. Tek je večera krenula i trajaće sigurno dok ga bude, a i dno ćemo izgrabiti ako bude. To je dobar izbor, dobra stvar. Sad u adventu je malo hladnije, ljudi se okupe oko ovakvog toplog jela i to je uvijek zanimljivo. Ne? Uz čobanac koji je svima bio pravi hit, bilo je i nešto slađe gastro ponude. Što ste sve večeras za posjetitelje pripremili? Pripremili smo tople lepinje i kokice koje djece najviše vole. A da se malo ugriju, ima tople lepinje. Da. Evo, to je baš onako prigodno, blagdanski, jel? Ovdje je hladno i pa malo. Jel? Dobro za grijat grlo. Da. Evo vidimo, stalno dolaze posjetitelji, obilaze, sviđa im se evo ponuda ovako. Sviđa im se, da. Vole. Još pitaju da ima Nutele, bilo bi još bolje. U program Adventa su se uključili svi žitelji s područja općine Cernik, pa tako i mališani. Ovdje smo došli da predstavimo dječje radove, a imali smo i radionicu, znači timski rad odgojitelja. Izrađujemo ukrase od gipsa, magnete, znači magnete s motivima Cernika. I dječji radovi su na tim magnetima, znači dječji rad, dvorac, to su naši i crkva prepoznatljivi simboli Cernika. Dok je blagdanski ugođaj trajao na Franjevačkom trgu, u Hrvatskom domu je održan i veliki božićni koncert. Ovo je naš tradicionalni božićni koncert sa kojim završavamo godinu koja je puna događanja u Tomislavu, evo, koji svake godine je jako dobro posjećeno. Znači, bilo je preko 200 ljudi, tako je svake godine. Velika je organizacija da se to sve pripremi, znači mi par dana prije toga smo sve rješavali, organizirali i na sami dan danas, ali evo, baš je bilo jako lijepo, ljudi su presretni. Odličnom izvedbom poznatih božićnih pjesama predstavili su se mješoviti pjevački zbor, veliki tamburaški orkestar, juniorski tamburaški orkestar, škola tambure, pjevačka skupina i Hrvatsko pjevačko društvo Tomislav. Imali smo i mlade izvođače, imamo i nove članove koji su nam došli, tako da prezadovoljni smo, znači cijela ova godina je odlična. Sve izvede pjesme na božićnom koncertu u Cerniku donijele su dah svečanog raspoloženja, veselje i zajedništvo, ali i blagdanski duh. Ovo je samo točka na i onog svega što se događa u Cerniku tijekom godine. Znači, mi sad već za dva mjeseca imamo razmjenu sjemenja i plemki, onda nam dolazi kiraj, pa nam dolazi srednjovjekovni grad Cernik, pa onda cernički, zapravo najprije dani Portugisa, pa cernički krmokolj i opet adventom Cerniku, tako da u Cerniku se stvarno događa puno stvari, naravno tu su i kulturno-umjetnička društva i kudovi koji još doprinose, to je Brodsko kolo koje se održava tradicionalno već u Cerniku. Uz cjelogodišnji program, adventsko veselje i zabava u Cerniku se i dalje nastavlja. Znači, taj advent počinje ranije sa dječjim programom, sa izvođenjem djece, sa kazališnom predstavom, a naravno onda završimo najprije ovdje u domu sa koncertom Hrvatskog pjevačkog društva Tomislav Cernik. Nakon toga, evo, besplatni čorbanac za
400-500 ljudi koji će doći, nakon toga koncert Slavonija benda, a poslije toga oni koji vole rock, Killer Face iz Slovenije, tako da evo, za svakoga ponešto. A sutra, naravno, moramo se sjetiti naših hrvatskih branitelja koji su dali živote u akciji Šagovina, njih 13 je poginulo, to je sutra do podne, a navečer je kazališna predstava Kugle, to je naša ekipa iz Nove Gradiške, koja evo stvarno već godinama također dolazi ovdje i zabavlja i stvarno je predstava jako dobra, kvalitetna, pa ovom prilikom pozivam sve da dođu sutra.